Maglovito vukovarsko jutro činilo se uobičajenim, sve do 9 sati, helikopteri i policija na ulicama, prosvjednici s natpisima. Dolazak srbijanskog predsjednika Tadića kako bi se ispričao za zločine vukovarskim majkama teško je pao. Suze, molitva i svijeće. Zašto nam premijer Srbije ne kažu gdje su sahranjeni, gdje su poubijani, recimo u Sotinu. U Lovasu ubijeno to i to, dosta je se nađe, u Sotinu puno se traži. A dosta Srba ima koji znaju gdje su odvedeni i sada šute. Među njima i majke koje su pokopale svoje sinove stradale na Ovčari. Siniša Glavašević je ovdje ubijen cijevima, prosut mu je mozak. Danas je njemu rođendan. Ovo su posljednje Sinišine snimke. Vukovar neće pasti. Njegove riječi, grad to ste vi, bile su upućene njegovim sugrađanima. Kao da su ga čuli, današnji su državnički susret komentirali. To ne može niko više popraviti. Znači valjda napredak i dogovor, no? Pa mislim da je to neslužben posjet, tako da nije nešto pretjerano važan.